ti si, imala si, vidim nekakav veliki udarac, to je nesreća, a ti, to je bio automobilski udes i ti si izletjela u zrak ovako. Time si se ozlijedila negdje u vratu, što je uzrokovalo da u tvom vratu nastane rak. A ti si nekakav učitelj pisma, a vjeruješ li da te Isus Krist iscjeljuje? Oče Bože, u ime Tvog Sina Isusa Krista, po autoritetu Božje riječi, kraj žene koja umire, molim da ju ova zla stvar napusti. Sotono, ti si razotkriven. Zato izađi iz žene, jer crkva živog Boga poziva da ju napustiš u ime Isusa Krista. Amen.